Dobrodošlica u centru Ljubljane. Ceremonija s vojnim počastima. Slovenski predsjednik dočekao je sva tri člana predsjedništva BiH u njihovom prvom službenom posjetu nakon odlaska na inauguraciju hrvatske predsjednice. Nešto kasnije iza zatvorenih vrata pretresali su zajedničke teme i zaključili kako problema između dvije zemlje nema. Bosna i Hercegovina i Slovenija nema ta otprtih. Bosna i Hercegovina i Slovenija nemaju otvorenih političkih pitanja. Sva koja su nastala raspadom Jugoslavije riješena su na ovaj... Ljubljanske banke, koja im od 1991. godine duguje 185 milijuna dolara, još nisu obeštećeni. Ali to je sada pitanje izvršne vlasti, poručili su sa sastanka. Nismo mnogo razgovarali, ali jesmo otvorili sva ta pitanja u smislu da će o njima razgovarati nosioci izvršne vlasti. Pomoć koju je Slovenija ponudila BiH vidi kao glas koji će braniti interese zemlje u Briselu. Deklaraciju o budućim koracima vide kao dobar početak. Napredak je tu, no Pahor je jasan. Teške strukturne i gospodarske reforme čekaju Bosnu i Hercegovinu. No žele li ih BiH zaista i vjeruje li Europa? Ali ako znamo da nema proširenja, a da mislimo da je nama perspektiva Europske unije, onda je potpuno logično da mi dođemo i kažemo, a da, ali mi tada očekujemo više financijske podrške. Da li svi politički lideri, da li politička elita u Bosni i Hercegovini vidi Brisel kao krajnju destinaciju? Nisam uvjeren, ali to teško mogu govoriti u ime svih. Ja govorim u svoje ime. Ja mislim da tamo nama jeste mjesto. Inicijativu Londona i Berlina Bosna i Hercegovina mora shvatiti kao politički kredit kojeg je Europska unija investirala. Osim o Europi, riječ je bilo i o gospodarstvu. Robna razmjena iznosi milijardu eura godišnje, koliko Slovenija razmjenjuje sa Sjedinjenim Američkim Državama. Slovenski investitori su četvrti po ulaganjima u BiH. Nekad su bili prvi. Vanja Kranic, N1, Ljubljana, Slovenija.